Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Danas pričamo o bear marketu, kako ga možemo sve definirati, što točno predstavlja, navest ću par primjera kroz povijest, te ću vam objasniti kako se treba ponašati u takvim uvjetima na tržištu. Prije nego što započnemo s ovom zanimljivom temom, pretplatite se na moj YouTube kanal te mi tako dajte podršku za daljnjim snimanjem ovakvih videa. Provjerite moju Patreon zajednicu gdje općenito pričam o svijetu dionica i tržišta, gdje iznosim svoje kupovine, prodaje i gdje analiziram pojedine zanimljive dionice. Link ću vam ostaviti u opisu ovoga videa. Definicija bear marketa bi predstavljala u biti tržište koje doživljava pad cijena. Općenito je prihvaćeno da je bear tržište dionica pad od najmanje 20% ili više. To također i vrijedi za ostale klase imovine. Što se tiče vremenskog perioda koji je potreban da bi se definiralo, odnosno proglasilo bear tržište, neki analitičari navode da je potreban pad od 52 tjedna, što predstavlja skoro cijelu kalendarsku godinu, dok najnovija istraživanja govore da je bitno da je riječ o najmanje 20% padu kroz najmanje 2 mjeseca. Važno je spomenuti da ukoliko se desi pad između 10 i 20% da ne predstavlja bear tržište, odnosno bear market, nego je riječ o običnoj korekciji cijena. Uzroci za pojavljivanje bear marketa mogu biti različiti, ali često variraju od situacije do situacije. Općenito, usporavanje, odnosno stagnacija u ekonomskoj i gospodarskoj situaciji može dovesti do bear marketa. Isto tako, velika nezaposlenost, slaba produktivnost i općenito pad profita može dovesti do pojavljivanja bear marketa. Što se tiče teorijskog dijela, trenutno je dosta popularna ova općenito situacija oko inauguracije Joea Bidena kao novog američkog predsjednika. A kao što i mnogi znate, njegova politika koja će možda i dovesti do povećanja poreznih stopa može i u teorijskom dijelu dovesti do bear marketa. Sada prelazimo na određene korake koje vi kao ulagači možete poduzeti da bi se zaštitili i kako bi se pravilno ponašali za vrijeme bear marketa. Prvo je glavno je to da imate svoju određenu taktiku kojom se držite i ponašate cijelo vrijeme, a ovdje možemo vidjeti da upravo dugoročno razmišljanje je jedno od najboljih taktika za očuvanje gubitka kapitala za vrijeme bear marketa. Mnogi početni ulagači se često preplaše i reagiraju prebrzo tako da prodaju svoje dionice jer se upravo boje toga bear marketa. A kao što nam povijest često i dokazuje, nakon bear marketa slijedi bull period koji će se u mnogom slučaju vaše dionice oporaviti, a i često i narasti još više nego kako su vrijedile prije. Drugo pravilo je da ulažete u kvalitetne i stabilne korporacije koje će još i više rasti s vremenom, jer kao što sam Warren Buffett voli često reći, kada se desi oseka, onda možemo vidjeti u moru tko se kupa, bez kupaće kostima. Često se desi da ukoliko se dogodi bear market, da ljudi koji imaju slabe nekvalitetne dionice da potonu do kraja, a nasuprot toga kvalitetne i stabilne korporacije se uspiju izdići iz takvih situacija i rasti više nego prije. Sljedeći savjet je da ne pokušate hvatati najjeftiniju vrijednost dionice, odnosno da sa tim junačkim potezom ne pokušavate ostvariti nešto što je vrlo teško, jer upravo u tom trenutku možda je baš promašite cijenu i ne kupite je u možda je boljem trenutku u kojem ste prije mogli. Jedan od korisnih savjeta je da gradite vaše pozicije kroz duži vremenski period, jer upravo i na tom području ukoliko se desi bear market, moći ćete kupiti dionice po nešto povoljnijoj cijeni, te tako je ostvariti željeni profit. Nakon ovog teorijskog dijela možemo preći malo na praktični dio. Ovdje ću vam pokazati najpoznatije bear market situacije koje su se dogodile u ovome stoljeću. Za početak ćemo uzeti primjer krize koja se dogodila nakon što možemo vidjeti većeg rasta od 1995. do 2000. odnosno što je poznato pod IT boom, odnosno IT skok dionica. Možemo vidjeti da nakon toga perioda se desila jedna veća kriza, odnosno jedan poznatiji bear market. Dionice su znatno pale, te možemo vidjeti da su s vrha, kada su se nalazile možda na najvećoj cijeni u tom trenutku, pale su za nešto više od 50%. Neke korporacije koje su bile u sastavu Nasdaq burzovnog indeksa su čak i do kasne 2002. godine pale čak za nešto i više od 70%, što je ogroman pad u tom vremenskom periodu. Jedan od konkretnih primjera bear marketa je upravo financijska kriza koja se dogodila između 2008. i 2009. godine.
Na ovome grafu možemo vidjeti da je slijedio oporavak tržišta nakon prethodno navedenog pada, te da su dionice porasle za nešto više od 90%. Kao što i znamo u ovoj situaciji, kada se desi velik pad očekuje se možda i blaga korekcija, ali na iznenađenje mnogih, u 2008. i tijekom 2009. godine dogodio je se značajni pad dionica. Možemo vidjeti da S&P 500 indeks je pao za 55%, kojeg sam uzeo za primjer gdje možemo promatrati bear market. Glavni razlog ove velike krize je kolaps bankarskog sistema koji se dogodio u ovom vremenskom periodu. Za kraj video analize ostavio sam i najsvježiji primjer bear marketa koji se dogodio u 2020. godini. Možemo vidjeti da su dionice prije toga vremenskog perioda uz par korekcija konstantno rasli, te je upravo ova kriza zbog COVID-19 i glavni uzročnik bear marketa. Možemo vidjeti da se je desio pad čak i nešto veći od 30%, što prema svim teorijskim definicijama predstavlja bear market. Jedna od glavnih karakteristika ovoga bear marketa je kratkoročni period koji je trajao, te prema takvoj definiciji bi on spadao u ciklički bear market. Ovime završavamo kratku video analizu o bear marketu. Ukoliko vam se svidio video, lajkajte ovaj video, pretplatite se na YouTube kanal te nam se pridružite u mojoj Patreon zajednici gdje detaljnije analiziramo i pričamo o svijetu dionice ulaganja. Ukoliko imate kakva pitanja, komentirajte ili mi se javite na moj Patreon account. Do sljedećega slušanja i gledanja lijep pozdrav i sretna ulaganja!